Hvaljen Isus i Marija, drage sestre u Kristu, hvala što ste došle. Evo ovo je nama svima koji smo pripremali ovaj susret. A evo, hvala Gospodinu na njegovoj želji, na njegovom pothvatu, da smo ga dugo pripremale. Da jako puno majki koje, evo neke su i rodile prije par dana, molile su i zagovarale za ovaj susret, za sve vas koji ćete doći. Naš slavljenički tim, naše sestre poslužiteljice, dakle, jako puno osoba se molilo baš za svaku od vas, za sve koji će doći, da se oslobodi vrijeme, da uspijete odgovoriti na taj poziv od Gospodina, da provedete vrijeme s njim i da dobijete jedno novo osnaženje za ono što je vaš temeljni poziv, to je poziv na brak i majčinstvo. Pa evo, ja ću reći još par riječi o nama, o našoj zajednici, no započet ćemo sa molitvom sa znakom Svetoga križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I inače, ja ću sad malo iskoristiti između molitvi vrijeme da ubacim par nekakvih možda objašnjenja za one koji su prvi put s nama u ovakvom molitvenom zajedništvu. Neke ste već bile možda na našim molitvenim četvrcima, koji prije su bili u ovoj župi, a trenutno su u rezidenciji kod Isusovaca u Stepinčevoj ulici u Osijeku četvrtkom. Dakle, neke ste možda i bile već na sličnim susretima, a imali smo mi također i par duhovnih obnova. Ali zbog onih koji ste ovdje prvi puta, objasnit ćemo kada ide neka molitva, koja je to i ja ću se još ubaciti u samom tijeku susreta, čisto da vama bude lakše, da se osjećate opuštenije i da se možete odmoriti. Jer ovo je vrijeme za vas, za vaš osobni susret s Gospodinom, nije kao sveta misa, ali evo, ovo će vam dati malo snage za sve ono što svakodnevno kao supruge i majke nosite. A to je sve mi znamo jako, jako puno. I Gospodin vam je jako puno toga povjerio, ali u ljepoti, u povjerenju, u ljubavi koju ima prema vama. I danas ćemo o tome na neki način govoriti, o tome ćemo razmatrati i molit ćemo Duha Svetoga da ispravlja svu tu gomilu krivih slika koje imamo o sebi, o Gospodinu, o svom pozivu, o braku, o obitelji, o majčinstvu. Pa evo, da bi to sve Gospodin u nama činio, opusti se, sjedni onako kako ti je udobno. Ako želite, tamo je ona prostorija za roditelje s malom djecom, koja je zgodno tu hraniti bebe slobodno. Evo, kaže sestra koja je u župi, tamo je toplije, pa evo, kako vam bude zgodnije ako se neko malo zaplaće, mislim, mi smo to navikle, ja imam petero djece, pa neće biti, i većini, sve tu imamo djecu, neće to biti nešto strašno, da tako kažem, ali evo, ako će vam biti lakše hraniti, presvući što god, možete se poslužiti tom prostorijom, možete slobodno sjest bliže. Kad vam dođe da plaćete, ako vam dođe, plaćite. Ako vam dođe da slavite, ustanete se, evo, budite slobodne za ono što će vas Gospodin nadahnjivati. Možda ćete neke stvari iskusiti danas prvi put. A svi mi ćemo nešto danas dobiti prvi put. Zato što Duh Sveti uvijek rađa i stvara nešto novo. Kaže Papa Franjo u jednoj svojoj knjizi Bog je mlad, i sad nekako sam imala tuma šta mlad, mladi ovo, ali ta mladost, ta novost uvijek iznova dolazi u crkvi. Tako da sigurno će Gospodin svima nama udjeliti nešto novo. Tako da ćemo sada nastaviti sa uvodnom molitvom, zazvat ćemo Duha Svetoga i izmolit ćemo litanije krvi Kristovoj, i nakon nekoliko pjesama ja ću vam reći još par crtica, par natuknica o našoj zajednici, kako je ovo sve krenulo, i tu ćemo dalje nastaviti s našim susretom. Moje ime je Sanja Duganđić i imam 34 godine. Uvijek se nekako poslije 30, jel da, brojiš stalno te godine, koja je ona godina rođenja i tako dalje. Evo, sljedeći mjesec 10 godina braka i petero djece. Inače, evo,
velikim darom Božje providnosti, ja sam zajedno sa Dajanom Đanko, koja je ovdje voditeljica slavljenja današnjeg susreta, mi smo pokrenule nešto što mi zovemo grupa za mame unutar naše molitvene zajednice Svete obitelji. Mi smo u molitvenoj zajednici od samih početaka, to je još tamo 2012. negdje kao službeni početak, i išli smo tako na susrete, spomenula sam vam molitvene četvrtke i druge susrete, svjedočiti, evangelizirati i predivne stvari, zapravo gledati kako Bog čini drugima. I kad te to vidiš, kad čuješ svjedočanstva, kad vidiš izlječenja, ozdravljenja, obraćenja, nutarnje stvari, one najbitnije u nama da se preobražavaju, to je jednostavno nešto što želiš svima govoriti, želiš sa svima dijeliti, to je nekako najbitniji i najljepši dio tvog života, sam živi Bog na djelu. Ali kad smo postale majke, onda na jednom mi sad nismo mogle već ići na te susrete, ne možeš ni na misu gotovo svakodnevno, nekako je molitveni raspored, jer nemaš više pojma gdje. Dojenje ovako, pogotovo sa prvom bebom, znači ja sam bila u potpunom šoku stvarnosti što se meni dogodilo. Znači, cijelo moje obrazovanje, ulaganje u sebe, sad sam ja, naravno voliš to dijete najviše na svijetu i cijeli svoj život i brak i sve, ali što se to meni dogodilo sada, ja ne mogu mrdnuti, ne mogu, znate same, ne možeš na WC, ne možeš ovo, ne možeš se moliti kad želiš, ništa ne možeš kako ti želiš. I polako s vremenom vidiš zapravo, naravno, Gospodin kroz to pruži jedno sazrijevanje života, ispravi puno toga i zapravo počnete graditi u majčinstvu, u tom za što si ti pozvana, u braku, pa onda majčinstvu i u tvojoj obitelji. I počnete izgrađivati i počinješ biti čvršća, jasnija, svjesnija u svojoj ženstvenosti, ali onaj kako je to Gospodin zamislio, ne onoj svjetovnoj koja nas često, vjerujem, opterećuje. S druge strane imamo ovu Božju koja nas oslobađa i koja nas zaista čini predivnima, onako kako nas je Bog zamislio. I tako smo mi, kad smo dobile bebe, mi i dalje želimo nešto činiti s Gospodinom, i dalje imamo poticaj moliti, slaviti i doživljavati ta Božja djela i mi same, i to nam je prijeko potrebno. Koliko ti je potrebno prije možda za ispite, za tvoju primarnu obitelj, nekako dosta nas je tu krenulo svoj put obraćenja moleći za svoje probleme kući. Onda smo sad vidjeli, želimo to i dalje, ali imamo bebe, pa ne možeš otići na ovaj susret, pa probaš, pa ne znaš ko bi ti čuo, pa to ne prođe dobro, pa vamo, pa tamo. Malo kad su te bebe veće, ok, ali onda dođe druga beba, treća i tako dalje. Bogu hvala, ali jedino što je sa tom čežnjom u nama da i dalje idemo s Gospodinom i da evo mi dijelimo sve ono što Gospodin u nama čini. Tako je došla ta ideja za grupu za mame, gdje nekad nas je bilo dvije na susretu kod nekoga u stanu. Jedna mama ima bebu i mi zajedno molimo za različite nakane, nekad je to krunica, nekad je ovako molitva uz puno slavljenja, molitva s darovima Duha Svetoga u jezicima, molitva na temelju Božje riječi. I tako ta naša grupa, evo, održavala se i sve više mama dolazilo, kako se sve više sestara iz zajednice, drugih mladih žena udavalo, tako se ta grupa naša širila. Ali došle su druge majke koje su došle neki put na, recimo, četvrtak ili čule neko svjedočanstvo, što je s nama, ja ne mogu dolaziti na ove susrete. I tako, evo, kroz dugo godina pripremanja Božje providnosti, evo, Gospodin je otvorio ovaj trenutak, osim ovih duhovnih obnova što sam rekla, koji su također bili otvoreni, ali evo da imamo priliku i prostor i vrijeme, i hvala evo župniku i ovoj župi na otvorenom srcu i otvorenoj crkvi što su prepoznali, što su dopustili da evo mi ovdje zajedno dijelimo Gospodina i što će to biti tek početak onoga što ćemo sve mi dijeliti dalje drugim majkama. I želimo reći da nisu same i želimo reći da taj poziv koji te Gospodin pozvao, onako kako ga ti nekad osjećaš, 99% tereta, a onaj 1% gdje ti misliš da imaš onih 5 sekundi za sebe, da je Gospodin ipak puno više zamislio za tebe. Jer kakav bi to bio Bog da je taj poziv koji on zamislio za tebe sami teret,
sama muka i sama žrtva za koju tebi najčešće neko ne kaže ni hvala. Da si ti non stop umorna, da si ti toliko opterećena i da se pitaš nekad, čekaj, je li to to? Je li to taj brak? Je li to to majčinstvo? Znači ja sam ono, je to lijepo, ljubav i sve, ali ja nemam snage, to mene nadilazi od prvog dana. Je li to to? A kakav bi to bio Bog da nas ostavi na tome? Da te On u to pozvao i da te ostavi tako. To nije onaj Bog, onaj predivni gospodin koji je za tebe umro i uskrsnuo. On ti želi puno više, puno ljepše i puno dublje da ti zaista možeš njegovu volju ostvariti u svom životu kroz svoj poziv na brak i majčinstvo. Naglasit ću svaki put brak, s obzirom da je to sakrament, s obzirom da je to ono primarno, s obzirom da zaista majčinstvo da kako da mijenja svakodnevnicu u svemu i tu se neke stvari u braku razotkriju kad si ti zauzeta non stop oko bebe i sad onda, a muž, pa on to ne razumije, jel tako? Ali nije baš tako. Gospodin to ipak malo drugačije zamislio. Naše uloge nisu, iako su različite, ali nisu suprotne. Gospodin to nije tako zamislio, ali evo to ćemo još moliti i promišljati danas. Tako da evo, sad sam vam se malo predstavila, ali želim skrenuti pozornost malo na to Božje djelovanje. Ja nisam savršena mama, pa kao zato sad ja ovdje pričam jer sam ja prošla sve edukacije, jer moja djeca mene uvijek slušaju, uvijek pospreme za sobom, niko mi se ne protivi, zadaća je uvijek na vrijeme napisana. To nije tako. Ali ovdje pričam jer zaista sve ono što ja imam u majčinstvu, sve je dar od gospodina. Oni koji me znaju od prije, uopće je smiješno povezati osobu mene sa jednim djetetom, kamoli pet, ne znam, ja zadnjih 5 godina se nisam vraćala na posao, sad će biti 6. Te sve stvarnosti koje ja sad živim su nespojive sa osobom koja sam ja mislila da sam ja prije. Meni majčinstvo i brak nisu bili ono ni na kraj pameti. Tek nekako u zajednici kad smo svi pričali pa brak, pa ono, mislim, promišljaš o pozivu gdje te Bog zamislio, to se. Ali da sam ja imala neku čežnju za djecom, kad bi moje neke prijateljice to pričala, joj, znaš šta, ideal je ono biti kući, možeš se posvetiti djeci, ja bi mislila, ajme meni, ono, mislim, šta one to pričaju. Meni to nije nit u razmišljanju, a kamoli ideal, a uopće mi je to malo i čudno za razmišljati o djeci. Prvo dijete koje sam ja ikad u životu pričuvala, dok su moje neke prijateljice zarađivale kao dadilje, kao studentice, bila moja Veronika kad sam ja nju rodila. Znači, ono, dijete. Ja tako nekako nisam za djecu i za majčinstvo i to sve. Tako da je meni ovo sve jedan veliki Božji zahvat na meni i na mom srcu da se ja mogu osjećati u svojoj koži baš onako dobro. Kako vjerujem da bi gospodin to htio i da mogu u tom pozivu rast. Nisam idealna mama, vjerujem da niko, dobrodošla, da nijedna od nas koje se trudimo raditi na sebi, na svom obraćenju, zaista znamo koliko je majčinstvo zahtjevno, nećemo na taj način se gledati koja je kakva, koja je ovo, koja je više kuha, koja vamo, koja tamo. To su sve neke slike koje bi ja rekla, ona neprijateljska strana malo nama podmeće, da bismo opet fokus maknuli s onoga Božjega. Ali opet ću se ja vratiti na to pitanje. Ako ti je gospodin to povjerio toliko puno i tolike predivne odgovornosti tvog poziva, jer misliš da bi te Bog ostavio? Jer misliš da trebaš većinu svog života se ti osjećati izgubljeno, izmoždeno, osamljeno, usamljeno, kako god, i da je sad ono sve što si mogla prije kao slobodan život, pod navodnicima, gotov. Misliš to? Ne moraš odgovoriti, ali evo sebi odgovori sada koliko, razumijemo to nekakve postotke, ili ti već vidi kako tebi odgovara, ako je to iskreno, reci gospodinu, sada, što osjećaš?
90% sam opterećena, 10% sam slobodna. Da li je to 60-40%? I evo, to je ono na čemu ćemo mi raditi. To je ono što će Gospodin raditi u tebi. Jer zaista Gospodin nije zamislio, nije te pozvao na takvu muku bez ljubavi. Ima puno žrtve, ali po toj žrtvi se baš oslobađa ta ljubav koja nam je prijeko potrebna da bismo živjele. Da bi naša obitelj rasla, da bi djecu odgojile u vjeri. Da bi taj smisao života koji trebamo prenijeti svoje djeci, zaista ta djeca mogla vidjeti primjerom. Znači, ja volim obrazlagati svoje djeci, onako to sve razumski i sve, ali ja vidim točno kad oni okrenu se i odu ono gdje dobro je, pogotovo sin, ono gdje nemoj pričat, već mi sad kaže ima 5 godina. Ali znači, kad vide primjer, ne moram ni reći, oni se osjećaju sigurno i ta ljubav nekako je na mjestu. I onda čujem nekad nešto prokomentiraju o vjeri jedni drugima ili izletim u molitvi. A vidiš da Gospodin tu djeluje. Moje je ono prigovaranje, govorenje, sve to nekako, pa ću pročitati nešto pa će se ja voditi time. Ali Bože, je nešto sasvim drugo. Da, nekad trebamo i to. Trebamo. Bog nam je dao ta sredstva. Ali puno više je ono što mi ponekad zanemarimo. A to je taj duhovni pogled na naš poziv. Molitva, da, to je stvarno potrebno, ali molitva se nekad događa kad ti umireš sebi. Znači, kad se možda, evo, ja ću reći praktičnim primjerom, klasičnim, kad muž dođe sa posla, sa terena i sad, zamisli sad šta on očekuje. Ti čekaš, jedva čekaš mu sve to, djeca su bila ovakva, ovo se dogodilo, umorna sam, terena, nisam spavala, sve to mu reći jer on je taj prvi kojem to želiš povjeriti, on je sudionik u tome, jel tako? A on dolazi umoran i treba možda par sekundi, jedan dan možda treba, ne znam, svi su oni drugačiji po svojim nekim navikama, ali evo, njemu treba ta sigurnost i da prvo osjeti to jedinstvo s tobom, treba mu nježnost, a mi odmah ubacimo bebu i sam hoćeš odjuriti na vece ili nešto tako napraviti, jer teško ti je i stvarno ti je teško, ali Bog je tebi, kao ženi, kao majci, dao da ti možeš prepoznat neki moment, da ti možeš baš više puta napraviti tu jednu malu žrtvicu umiranja sebi i na to mjesto će se nastaniti Gospodin. Otvorit će Gospodin prigodu da ti kažeš svom mužu sve o svom danu, da porazgovarate o odgoju djece, što trebate promijeniti, sve to. Ali evo, prepoznaj taj moment umiranja sebi gdje se Gospodin može nastaniti. To ne znači da ćeš ti biti robkinja, da ćeš ti biti na onaj negativan način potlačena, ali znači da ćeš biti mudra. Da ćeš stvoriti više prostora za razgovor, više prostora za nježnosti, da ćete postati uspješniji kao roditelji. Sigurno, tebi je Gospodin kao majci dao tu mudrost. Muževi imaju obilje, puno toga, puno odgovornosti, stvarno, jako puno. Ali nećemo misliti govoriti, da bi moj muž bio ovakav, onda ću ja biti ovakva. Mi smo sad ovdje da se osnažimo i da krenemo dalje hrabrije s Gospodinom. I da on ponese to sve naše što smo mi danas donijele. A i mnoge stvari koje će nam on tek otkrit, koliko su dobre koje on želi od nas i koje nam želi udjeliti. Zato su i ovi termini prilagođeni mamama, jer muževi imaju ipak zbog njihovog poslanja, zbog prirode poslova, svega, imaju više slobode u tom nekakvom planiranju, ne znam, recimo samo ne doje, ne moraju čuvati trudnoću, ne moraju mnoge druge neke stvari uspavljivati i to sve. Pa smo mi evo pokušali prilagođavati naše termine u ovako neke dnevne, da je mamama lakše doći. Ali, ipak, ono što mi tražimo je lijepo, i sad mi ćemo se osnažiti na ovom susretu, slavit ćemo i sve, doživjet ćemo nešto novo, međutim, mi mame, praktične kakve jesmo, ono što je nama potrebno je osnaženje za našu svakodnevnicu. Da taj svaki dan gdje tebe čeka nebrojeno toga,
da ti budeš osnažena s Kristom i da osjećaš i boriš se prepoznajući da je On s tobom i u tim nekim što ti smatraš sumarnim stvarima, teškim, dosadnim i tako dalje. Jer mnoge majke, koje tek postanemo majke i sad bile smo na faksu, mogli smo se družiti vamo tamo, ili smo išli u neke molitvene zajednice ili si radila negdje i sad na jednom ti stalno moraš uzeti u obzir što se tebi događa kući, kako je, kom ćeš povjeriti djecu ako negdje pokušavaš i tako dalje. Vrlo je nekad izazovno pomišljati da u toj svakodnevnici koja se čini toliko opterećena ti možeš živjeti Božju prisutnost. I naš najčešći odgovor je tu bijeg. Ti misliš da moraš negdje pobjeći da bi se ti ostvarila. I što onda osjetiš? Pa i neke i pobjegneš. Osjetiš prazninu, osjetiš da to nije ipak ono za čim si ti čeznula, jer to je samo ono izvana. Malo si riješila svoju, recimo, dosadu slaganja rublja. Malo si riješila to što ne voliš možda kuhat baš, pa to ti je stvarno tlaka smiša kupovat vama tamo. Bježiš negdje, bilo kave, kupovina, nekad je to bijeg na posao. Ja ne mislim, i to želim naglasiti, niti mi, 100 puta smo pričali o tome, želimo sad, sve mame moraju zauvijek biti kući, ne. Ono što mi, o čemu razmišljamo i što želimo poticati jedna drugu, evo i današnjim susretom, je da je svaka majka pozvana u Božjoj milosti, sa snagom Duha Svetoga, uz Isusovu pomoć i po srcu i volji Boga Oca pronaći što je to Božja volja za njen život. Je li to ostanak kući za koju godinu, za stalno? Je li to posao? Je li taj posao u skladu sa Božjom voljom, sa funkcioniranjem cijele obitelji? Nisu ni svi poslovi isti. Nije isto raditi 10-12 sati ili raditi 2-3 sata ili pola radnog vremena raditi od kuće. Znači, to želim odmah nekako eliminirati da ne bi si mi stvarale predrasudu sada jedne prema drugima i krenile se uspoređivati, jer onda nekako odmah stavljamo blokadu svemu onome što Gospodin može činiti i krenemo u svoje razmišljanje, ali ja nisam takva, ja ovo, ja ono, ja ne mogu, pa pritisak, pa financije, pa ovo, pa ono. Pronaći Gospodina u svakom mom danu, u točno ovim fazama u kojima djeca sada jesu, a uvijek su u nekoj fazi, mi bi najrađe nekada, pratit ću se malo na taj bijeg, samo da sad ta faza prođe. Samo da sad mužu završe ovi poslovi i onda će sve ono teći. Samo da završimo s tim krovom jer to nam je ono sad goruće, ali do tada ono, samo da to još završi i onda će meni sve u životu biti, ono, posložit će se. Često baš nekako mislimo, odgađamo i molitvu i svoje vrijeme s Gospodinom, molitvu s djecom, da češće odemo i na misu, da nekako pročitaš jednu stranicu nečega, ne kažem sad nešto u realnim nekim mogućnostima, ali tražimo bijeg na onim mjestima gdje mi nećemo dobiti to ispunjenje za kojima mi iznutra čeznemo. Kada to ispunjenje dođe iznutra u tvom odnosu s Bogom, pa onda u braku sa djecom i tako dalje, iznutra kad dođe ta sloboda, sve ove druge stvari izvana koje te tlače, s kojima se boriš, koje su ti teret, počet će drugačije izgledat. Mnoge te stvari Gospodin će već riješit dok ti radiš na svom odnosu s njim. Mnoge te stvari dobit će drugačiji pogled. Mnoge te stvari dobit će ono vrijeme koje treba da sazriju, da se dogode onako kako Gospodin to želi. Ali ako ti bježiš od svog poziva, od sebe, onako kako to Gospodin želi, ja ću to sad reći u onom praktičnom, banalnom smislu, ako ti nisi ispunjena Gospodinom u svojoj kući kad radiš ništa posebno, kad radiš neke rutinske stvari, ne, nisi loša, ali je radosna vijest da Gospodin zaista želi. Ako ti tu nisi ispunjena, On te želi ispuniti. On želi da svi ti prostori u tebi, gdje On nije, On želi biti tu nastanjen. On želi da si ti slobodna. On želi da se ti osjećaš
i da živiš kao njegova ljubljena kćer. Pa čak i ako si ostavila kuću u kaosu, ne, to ne govori o tome kakva si ti žena i majka. Možeš još više pustiti da se djeca popodne opušteno igraju ako je malo više to, nisi oprala podove pa ne krade još nešto, oni će biti veseli, će ti doći opuštenija. Ne kažem da ne treba čistiti kuću, naravno, ali evo, hoću ti reći da te sve stvari sasvim drugačije mogu izgledat, drugačiji ti pogled možeš imati prema tome ako kreneš iznutra, ako kreneš duhovno, ako kreneš s Gospodinom. Pa evo, da bi nas Gospodin tu nastavio nam pomagati, nastavio nas ozdravljati, sve mi imamo tu jako puno posla, ako ništa drugo, zbog različitih slika koje smo mi gledale i slušale o braku i majčinstvu, zbog možda svoje prošlosti, možda naše obitelji su bile, nisu bile tako po Božjemu, ali evo, nećemo se tu sada zadržavati i žaliti, jer mi nismo žrtve, nego smo ljubljene Božje kćeri. I sve to što ti stoji na putu tvoje slobode, točno u ovoj fazi tvog života u kojoj jesi, evo to ćemo moliti da Gospodin krene raditi na tome. I zato nam treba i Božja riječ. Pa ću ja pročitati jedan odlomak koji je Gospodin evo pripremio za današnju molitvu. I vi možete to ako želite nastaviti kući razmatrati. Jer Božja riječ je kao, neopisivo je što Božja riječ može u nama činiti. Često, recimo ja to nekako sam to razumjela, pa nisam, zadržavam se na tom površnom shvaćanju, umjesto da samo pustim da Gospodin čini. Pa i ponovo pročitaj, pa zalijepi si taj neki redak tamo u kuhinju, zalijepi si tamo gdje uzimaš pelene, vlažne maramice, zalijepi si na gdje rublje slaže, neke stvari koje često radiš, jednostavno stavi si tu neki podsjetnik, nešto, da Božja riječ bude s tobom, da te hrabri. Jer ima ona izreka, ako ti nećeš napuniti svoj um sa dobrim, neprijatelj će ga već nečim ispuniti. Pa evo, želimo se poticati međusobno i na Božju riječ koja u nama čuda čini. Ne možemo mi odmah možda nešto detektirati, imenovati što mi se sad dogodilo, ali Božja riječ nikad ne djeluje, a da ne donese plod onaj koji Bog to želi. I kada bismo mi se izložile Božjom riječi kao što smo izložene ekranima, naši životi bi totalno, totalno drugačije izgledali. Pa evo, pročitat ću odlomak za daljnje promišljanje iz Matejevog evanđelja, to je 11. poglavlje. I nekoliko puta ću pročitati, ne odjednom, ali krenit ćemo u jedno promišljanje. Taj odlomak se zove spasiteljski poziv. Pa vjerujem da sve mi mame koje smo sada došle, baš trebamo to spašavanje od Gospodina. U svim onim krivim stvarima koje su nam nametnute. I sve one terete koje nosimo da Gospodin nas od toga može spasiti, da nam pokaže pravi način. Kako da zaista mi živimo kao slobodne kćeri Božje u onome što nam On želi, ne samo na ovim susretima, kad smo u prilici otići na svetu misu, nego svaki dan. Spasiteljski poziv iz Evanđelja po Mateju. Dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe. Učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca. I naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Odmor je nešto što je sigurno svima nama majkama prijeko potreban.
Ali kad je došla, kad je došao ovaj poticaj za baš ovaj odlomak, ja nisam bibličar, zaista nedovoljno znam tumačiti, osim ono što svakoj osobi osobno sjedne na srce, to je onako nekako uvijek posebno, ali uvijek moram pročitati malo neke komentare. I osim tog odmora, odnosno umora koji mi osjećamo, ovdje se spominje taj jaram. I neki tumači kažu da taj jaram je zapravo bio i to sve breme. To je bilo i jaram i breme ondašnjeg vremena, s obzirom da su svi ljudi bili opterećeni velikom količinom nekakvih obveza, ispoštivanja zakona, pravila i tako dalje, kao da su roblje. I Isus ih je između ostaloga i od toga želio osloboditi, jer im je Isus dao nov način, nova pravila kako će živjeti. I tako je i s našim majčinstvom, sa našim brakom i našim majčinstvom, jer mi zaista toliko tereta imamo. Kad pogledaš u jednoj sekundi, što ti promisliš od toga da što se sve događa kući, što se moraš primješati, da čeka za sutra. Znači, to se sve događa u nekoj, u jednom dijeliću sekunde. A sad sve one druge stvari, neprijateljski, nisi dovoljno dobra, nisi napravila, danas si izrala, dijete napravila. Brdo jarma mi nosimo koje nas zarobljava. Ali je predivno što je Isus došao da on nama da svoj jaram, svoju ljubav i da možemo učiti od njega. On je taj koji nas uči da budemo krotke, da budemo ponizna srca i tu ćemo pronaći sve. I odmor, i okrijepu, i odgovore. I dobit ćemo potrebno vrijeme, dobit ćemo potrebno iscjeljenje i sve ono što mi čak i ne znamo, koliko nas Bog ljubi da nam On to želi. Još uvijek nemamo mi toliko predivne slike o sebi koliko Bog s ljubavlju gleda na svaku od nas. I taj Isusov jaram, Isusova ljubav, Isusovo djelovanje u našem životu je ono što zaista, za čime mi zaista čeznemo. I onda nam se neće toliko javljati krivnja kad ti uzmiš onih nekih par minuta za sebe, joj, nisi nešto drugo. Nego ćeš mudrije upotrebljavati svoje vrijeme da se ti osnažiš, da ti skupiš snage, da ti dobit ćeš bolje ideje uz pomoć Duha Svetoga. Uz Isusovo djelovanje u svom životu, u svemu onome što ti se sad događa. Isus ne kaže da neće biti tereta, nego kaže da nam On dolazi, da nas spasi, da nam On daje svoje. Znači, bit će rublja i dalje, bit će hrpetina suđa, bit će svih tih nekih stvari, ali tvoj pogled na to, ako bude i sa, kad smo govorili o onim postocima, 2% više blagoslova, zahvalnosti, slobode, tvoja obitelj nekako će drugačije funkcionirati. Pa onda dodaš još 0,5%, pa još 0,5% i tako dalje. I Gospodin čini u nama, mijenja nas, a mi smo sve radosnije i slobodnije. Predivna i radosna vijest je to da Gospodin želi da mi živimo kao njegove kćeri, slobodne u svemu onome što živimo svaki dan. I Gospodin ti želi vratiti tu ljepotu tvoje ženstvenosti, tvoga majčinstva, da bi cijela tvoja obitelj i sadašnja i ona stara, primarna recimo to tako, lakše, da bi svi se uživali Gospodina koji je prisutan u tebi. Još jednom ću pročitati ovu Božju riječ i evo ti možeš u svom srcu
predavati neke stvari koje su ti se možda već sad javile kao ono veliko opterećenje koje sad nosiš. Gospodin ne podcjenjuje, ni ne umanjuje ako je tebi teško uspavljivati, ako je tebi teško bilo što raditi. Ali on ti želi u tome pomoći. I to ne jednokratno, nego stalno biti s tobom prisutan. I zazovi ga baš u sve te neke male situacije. Pa možeš reći, gospodine, ako je tvoja volja, otkloni, daj mi snage. Ili evo, gospodine, daj mi dovoljno ljubavi da to bude moja žrtva za rast tvoga kraljevstva. Evo, za koje god nakane su tebi važne. Ali sve te situacije, umorni smo kad ne idemo s Bogom, umorni smo kad ne idemo svojom snagom. Kad idemo svojom snagom, smo umorni, ispravak. I u svakom poslu koje tvoja obitelj poduzima, to ja mogu osobno posvjedočiti, s obzirom da ono, kod nas uvijek neka akcija, kad idemo svojim snagama, pregaženi smo. Kad kažemo, evo, gospodine, nek bude tvoja volja, pomolimo se, idemo s njim. Toliko puta smo se osvjedočili, vrijeme nam se umnožilo, vremenska prognoza se promijenila, znači Bog je svoje učinio, svoje djelo nad nama. U nekim, recimo to tako, usputnim svakodnevnim stvarima. Ali Bogu je do tih stvari svakodnevnih stalo, jer mu je stalo do čitavog tvog života. I toliko ti želi pokazati svoju ljubav. Dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe. Učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. U jednom prijevodu je riječ umjesto sladak blag. Pa evo, ono što tebi više sjeda na srce, to neka ti daje snagu. Gospodin želi da živiš kao njegova kćer, kao što i jesi, po svom krštenju. On te je odabrao. I sad bi ja o ovim biblijskim predivnim slikama, obećanjima i Božjem djelovanju suprotstavila dvije svjetovne slike. Pa ću se poslužiti sa dvijema slikama s Instagrama. Ima jedan video gdje je jedna ženica ono top sređena u svjetovnom, oskudno, pripijeno i sve onako kako daje i neželjenim pogledima bi davala prostor, ali video je o braku. I sad ona stavi prsten na ruku i dođe slika ona sa ono klasika, masna punđa, neuredna odjeća, kuća, kaos, ona kupi nered i nju krene na povraćanje. I ona brzo skine taj prsten. I opet ako pokuša vratiti taj prsten, ono sviđa joj se, gleda ga i opet ona vidi tako neke slike iz njezine svakodnevnice prikazane na ono užasan način. Ali opet u smislu, a svi mi ostavimo nešto za sobom što treba pospremiti, realan način, ali opet njoj to izaziva povraćanje. Ona baci prsten u smeće. Druga Instagram slika koju želim suprotstaviti ovome što gospodin nama želi progovoriti danas, to je isto jedna fora vezana za brak, gdje dođe muž s posla i kaže ženi, pa zašto se ti malo više ne smiješ? I sad ona onako pogled i isto punđa, ono, trenđa neka, trenerka neuredna i sad njezin kiseli osmijeh i ona riba WC, pa skuplja igračke beskonačno, pa njegove čarape, pa trpa rublje, pa pere, ali sve onako kao, sad će ona to sa osmijehom činit. Mislim, malo je onako smiješno, ali zapravo hoću samo prikazati koliko se nama različitih slika koje nisu od Boga
nameće i mijenja, utječe na tu sliku da se mi osjećamo u svom braku, u svom majčinstvu, totalno neshvaćeno, zarobljeno, neostvareno. A sve samo ostvarenje ćemo valjda dobiti negdje drugdje od nekih drugih ljudi. Ali je to malo smiješno? A Bog te je pozvao, to je tvoj primarni poziv, tvoja obitelj. Je li to malo onako ludo čak da mi tražimo svoju vrijednost, svoje potvrđivanje, sliku o sebi, obično mjeriš koliko sebe voliš, ako još uvijek to Gospodin nekako nije u tebi ispravio, po onome što radiš vani, što ti je neko rekao, kako si izgledala izvan kuće i to sve. To onako jesu fore, ali koliko mi pozornosti i ljubavi dajemo tom našem temenom za Gospodina prije svega, a koliko svemu ovom vanjskom. Pa evo nešto za promišljanje. Međutim, ta Isusova slika i Isusova želja za nas je jedna sloboda. Jedna sloboda i ljubav i da se ti osjećaš vrijednom, željenom i obožavanom. Pa i ako tvoj muž ima možda neki loš dan, i ako tvoja djeca ne poslušaju te uvijek, ali da evo ti imaš taj duhovni pogled na svoj brak kao duhovnu jednu stvarnost, da ti prije svega tražiš Gospodina. Nedavno sam baš sa svojim mužem to komentirala, kako baš ima tih nekih faza gdje ja recimo baš mi treba nekako i njegov razgovor i njegovo mišljenje ili nešto, ako da Bog ono miče ga negdje i on isto kad želi kao nekakvu utjehu ili nešto, a ja ono beba se uspavljuje do besvijesti dok ja ne legnem s njom i onda se probudi, znam, jednostavno ne možeš naći tu sekundu nekog zajedništva. Ali zapravo otkrilo nam se kako u svim tim fazama Bog i dalje nas poziva da i on i ja prvenstveno sebe pronalazimo i svu svoju snagu i ljubav i sve svoje u Bogu. Bog će nama dati puno ljubavi i utjehe kroz naše obitelji, ali prvo naše, ono temeljno, je naš odnos s Gospodinom. I baš zato nekad je uskraćeno da dobiješ tu utjehu i to idealno razumijevanje od svog muža, pa i da je on ne znam kako u molitvi, Gospodin će dopustiti da ti Gospodin pokaže pa čak i još više od toga, kroz njegovu ljubav. Ali bit će i Gospodin ljubi i tvoga muža, ali ne smiješ zaboraviti da si ti njegova kćer za kojom on toliko čezne. I puno puta, evo, kad ti je nešto uskraćeno, pa čak i san, društvo, ne možeš ne ide, ne uspijaš se dogovoriti ovo ono. Pa evo, jedan duhovni pogled na stvarnost. Pa imat ću možda malo više vremena, evo, da Gospodin u meni čini. Možda ne možeš nekako sate i sate iščitavati, razmatrati, ili nikad to nisi ni prije radila. Ali evo, jedna mama sa još više djece je rekla jednu predivnu stvar, koju baš osjećam, želim sa svima vama podijeliti. Kako ćeš znati, kako ćeš dobiti to vrijeme za sebe i kako ćeš znati da si se skroz dala svojoj obitelji? Ako si nervozna, onda nisi se do kraja dala. Ako ti onako izazovu nervozu i svako ometanje. Druga stvar, ako ti nikad nije dovoljno izlaska, kave, interneta, sveg tog gdje tražiš svoj prostor, svojih 5 minuta, nemam 5 minuta za sebe, samo minutu mi dajte, onda ću ja kao biti super. Znači, ako ti nikad nije dovoljno, ali da pročitaš Božju riječ, već bi te to promijenilo. Ako ništa drugo, uponizilo bi te u toj situaciji, umirilo, ti bi hrabro krenula dalje. Barem bi onako sa više strpljivosti, ma sa mrvicu više strpljivosti, ne prošla kroz neku situaciju.
Znači, po nervozi, koji ti nikad nije dovoljno, a kada do kraja umreš sebi u nekoj situaciji i u onome zapravo što je pred tobom, ti ćeš zapravo vidjeti da imaš jako puno vremena. I za molitvu, i za sebe, i brojne te situacije gdje ti misliš da nemaš to neko vrijeme, razotkriće ti se koliko zapravo stvarno imaš svo vrijeme. Gospodin je gospodar vremena. Evo, možda otkriješ i kroz neke situacije s djecom, molitvu s djecom, aktivnosti s njima, bilo šta. Oni će se zaigrati u nekom trenutku. Jednostavno, Bog zna srce i potrebe svake od nas. I u tome smo drugačije. Kom treba, ko je šutljiviji, razgovorljiviji, ovakav, onakav tip, po bilo čemu. Svaka od nas je original u tome. I tu nema recepta, sad tebi treba ovako, tebi treba onako, ali Gospodin ti to želi providjeti, baš tebi, na tebi originalan način. Ali tim umiranjem sebi ti kažeš, ne Gospodine moja, nego tvoja volja. Znači, prihvaćam i da su moje želje mogle biti krive, da su moja razmišljanja još nešto što želim da Gospodin malo promijeni, posveti. Ali evo, ne moja volja, nego Gospodine, tvoja volja. I sljedeća situacija, opet umiranjem sebi. A mi silno na svijet gura da mi bježimo od tog umiranja sebi, jel tako? Kao tu ćemo mi nešto naći za sebe. Mi trebamo sve ovakve susrede, sve to stoji. Ali ako ti nije dovoljno, ako i dalje ne pronalaziš to iznutra, onako nešto, ne samo mir, nego baš ovo što Isus kaže, taj spokoj. To je zapravo duhovno blagostanje. Ako toga nema, to nije strašno, nego samo reci, Gospodine, trebam pomoć, radi još na ovome. Znači, nemoj se deprimirati da nisam na ovom radila ili onako, ili sad sam spočitavala sa mužu sad prošlih 5 godina i joj šta sam ja radila. Ne to, nego evo sad kreni sa Gospodinom, situacija po situacija. Da od svih nekih situacija u sljedećem tjednu 5 situacija promijeniš, pa i da samo jednu, wow, imaš svjedočanstvo Božje brige za sebe, Boga na djelu, Duha Svetoga koji radi na tebi, radi s tobom, radi s tvojim djecom, brine se za vas. I već ćeš biti radosnija, ispunjenija i već će taj spokoj u tebi onako prebivat. Pa i unatoč, kažem, svim situacijama sa i izvana koje se događaju. Jer uvijek će doći neke situacije. Uvijek će ti Gospodin dati priliku za još više njegove ljubavi. E to su te situacije. Za još više njegove ljubavi. Za još više njegove brige. Za još više njegovog djelovanja. Zazovi Duha Svetoga svojim riječima, kroz molitvu, kako god tvom srcu odgovara, kroz pjesmu, pusti si pjesme u svaki svoj dan, u svaku situaciju. To možeš u sebi reći. Ne znaš da moraš poslati djecu negdje, stvoriti si ambijent u kući, počistiti sve, da sad ti kao prebivaš. Biće i takih momenata možda, ali evo, većina će ipak biti oni momenti gdje će se jednostavno život odvijati. Svojim srcem zazovi Duha Svetoga. Ili reci jednostavno, Gospodin, pokaži mi u ovoj situaciji tvoju ljubav, jer ja evo ne mogu, ne vidim i ne znam dalje. Pokaži mi, Gospodine. Pokaži mi svoju ljubav i provedi me kroz ovo. Daj mi snage, svoj mir. Pokaži mi kako da reagiram. Što da kažem? Duše Sveti, budi sa mnom. Ne samo kad ti zaista uspiješ to vrijeme za svoju osobnu molitvu, nego tvoj čitav dan može biti dan u molitvi. Želim s vama podijeliti još jednu predivnu
izjavu pape Franje koji je rekao da Duha Svetoga ne možemo zatvoriti u nekakav program. Da sve naše pretjerano planiranje, pretjerano sve nekakvo organiziranje, opet ja ne želim reći da je to negativno u svakom smislu, ali pretjerano pokušavanje stavljanja u neke kalupe mi i želja za kontroliranje, mi onemogućujemo Duha Svetoga da djeluje. A Bog te toliko ljubi da taj Duh Sveti želi puhati, želi činiti u svakom tvom danu tvog života sa tvojom obitelji. I baš onda kad ti se izjalove planovi, neka će ti se to činiti, jel da kako, joj nisam uspjela ovako molit, pa čak i ako pokuša, joj post, pa sad su nas pozvali na ručak, pa ovo, pa ono, pa kako ću sad ovo, da baš kroz neke situacije, ono, ne je ti kako si ti to mislila, ali pusti kontrolu Duhu Svetome. Pusti Duhu Svetome da djeluje i da proljepšava sve ono u braku i majčinstvu što Bog za tebe želi, što ti zaslužuješ kao njegova kćer. Plod će biti ne samo tvoja radost i sloboda, nego vidljivo na cjelokupnoj tvojoj svakodnevnici. Dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jaram moj na sebe. Učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako.